Poštovani gledatelji, pred nama slijedi intenzivna gospodarska jesen. Već u jesen za drvnu industriju podrazumijeva se održavanje sajma ambijenta. Stoga danas ovdje Drvo i namještaj ugostio je predstavnike Zagrebačkog velesajma, gospodin Mladen Staroveški i gospođa Nada Banek. Dobro nam došli. Hvala lijepo i dobro vas našli. Pozdrav svim gledateljima. Mi ćemo najaviti održavanje. Ko je već po redu, gospođo Banek? 48. 73. prvi puta i evo 2021. Kao što su prošlogodišnji izlagači rekli, vi ćete biti jedan od rijetkih sajmova koji ćete se moći pohvaliti da ste u kontinuitetu i za vrijeme pandemije uspjeli održati sajmove namještaja. Hvala lijepa, gospodine Starovečki. Kakav je taj gospodarski značaj, ali i promotivni ambijente, na koga ona cilja, koga ona okuplja i kako ste zamislili ovogodišnji event? Pa, Marijane, prije svega hvala na pozivu. Nadam se da ste dobro i da je... Odlično, moramo to reći da je... Uistinu puno je aktivnosti, a to tako nekako obično biva nakon ljetnih stanke. To je bilo malo u pandemijskim uvjetima sve otežano, ali evo sad se to iskristaliziralo. Vi imate dozvolu stožera za održavanje sajmova. Konačno, nakon 18 mjeseci zabrane održavanja poslovnih sajmova i događanja u zatvorenom prostoru, Zagrebački velesajam je od Nacionalnog stožera civilne zaštite, kao i svi ostali organizatori sajmova, dobio odobrenje održavanja u zatvorenom prostoru. Velika je to napor bio i velika neizvjesnost uopće preživjeti u tih 18 mjeseci, jer Zagrebački velesajam je kao i sva druga trgovačka društva, odnosno poduzeća na tržištu. On ne ostvaruje prihode niti iz državnog proračuna, niti ima u gradskom proračunu grada Zagreba ikakvu stavku s kojom bi se financirao u ovakvim situacijama. Znači vi morate proizvesti program, ponuditi. Dakle, moramo nešto napraviti, moramo nešto ponuditi, moramo nešto prodati, moramo to naplatiti, to je prihod od kojeg mi živimo. Bili smo u situaciji, hvala vam inače na tom pitanju, bili smo u situaciji da nam je zbog zabrane održavanja sajmova 18 mjeseci zabranjeno ostvarivanje 40% prihoda, poslovnih prihoda naše tvrtke. Ali pandemija je ostavila loš učinak na mnoge sektore. Ma jasno, ne. Sigurno da je industrija događanja, event industrija, sajmovi su najveće žrtve. I u svijetu vidimo i u Njemačkoj, u SAD-u, u Kini, sajmovi su desetkovani. Tako da cijela sajamska industrija u svijetu je pala. Doslovce. Veseli nas kako je Zagrebački velesajam zapravo u svojoj cijeloj gami manifestacija i događanja prepoznao upravo ambijentu kao jedno središnje mjesto. Pa možemo to reći ovako. Mi smo prošlu godinu sajamski ciklus završili sa ambijentom, naravno u suženom formatu kako se moglo. Nakon toga smo u kontinuitetu u zabrani održavanja. Evo, ovu sajamsku sezonu otvaramo praktično na kraju godine ponovno sa ambijentom i to nam je drago jer upravo će ambijenta ima taj jedini sajam naš koji ima kontinuitet održavanja. Teško je, da se razumijemo, teško je kako je nama kao organizatorima, tako i svim firmama na tržištu teško i pogotovo što smo, velim, relativno kasno dobili odobrenje, to je 16.9. da bi izlagačima omogućili uopće tu još malo više dodatne pripreme. Odmah smo pomaknuli termin održavanja koji je trebao biti od 13. do 17. sad 21. na 24. i skratili jedan dan da se što je moguće više. To je velika novost. To je po prvi puta da se skraćuje, ali to je izvanredna aktivnost, odnosno akcija i okolnost da se smanji za jedan dan, da se pokušaju troškovi ukupnog nastupa smanji koliko je god moguće više, ali mislim da manje od toga je neko samo vikend događanje, da to nije ambijenta. Možemo samo reći u smislu kvadratura paviljona na koliko vi prostora računate? Gledajte, paviljoni su vam uvijek predviđeni kao takvi, stavljeni na dispoziciju, paviljon 7A, paviljon 7, paviljon 8, 8A, 9, prema potrebi otvorit će se i paviljon 11A. I to samo da vam naglasimo u uvjetima kad imamo izuzetnu potražnju izvan sajamske aktivnosti za prostorom. Neću reći da mi je teško rezervirati. Mi smo odmah rezervirali za ambijent, jer ambijenta ima svoje ime i prezime, ali to su sad u ovom trenutku slobodni paviljoni. Ostali su zauzeti.
Spomenuli ste paviljon 7. Da. Obično znamo da je dizajn bio negdje u središtu zanimanja. Što nas ove godine očekuje? Da, pamtite, od 2016. godine započeli smo sa dizajnom u paviljonu 7 i nastavili smo dalje u drugim paviljonima i 2019. kada je bio vrhunac. Bio je u paviljonu 5, galerija, tada je i ambijenta konačno narasla, zbog krize je padala, znamo od 2009. 2019. je se održala u 10 paviljona i galeriji, na galeriji 5, upravo tako. Dizajn smo uspjeli napraviti čak u 2 grupacije, industrijski dizajn, znači oni veliki kao što je Prostorija, Artisan, MS Wood, Mila & Mili, Nunk, svi oni etablirani su bili upravo tako. A dolje u prizemlju smo imali drugi dio od kuda je u stvari nastao dizajn talent. Naime, oni mali, još neafirmirani, novi, nepoznati, bilo studenti arhitekture ili dizajna, primijenjene škole ili fakulteta, bilo oni koji su već završili studiranje, ali su nepoznati, nemaju proizvođača, nemaju još dovoljno financija da mogu sami započeti proizvodnju svog prototipa i pojaviti se na tržištu. Ambijenta im je upravo bilo mjesto od 2016. i koriste ga i dalje sve ove godine, a koristit će ga i ove 2021. pod nazivom Design Zona Talent, da se pokažu bilo sa svojim nekim malim, velikim prototipom, sa svojom idejom, sa svojim nacrtom i da sa bilo hrvatskim, bilo inozemnim proizvođačima koji će doći kao izlagači ili kao posjetitelji. Eto, mi im pružamo šansu da dogovore poslove, da budu prepoznati i da nekad u budućnosti postanu svjetski poznati dizajneri. Imamo još jednu, ako mogu predsjedati, dakle, ne smijem govoriti imenima i prezimena, međutim u pregovorima smo da bi se na ove ambijenti, znaćemo za tjedan dana, točno za tjedan dana, prezentirao jedan domaći proizvod, domaće proizvodne firme, bilo bi svjetska premijera, da tako kažemo, tog proizvoda. Malo više ćemo o tome, nadam se da će do toga i doći. Ako će do toga doći, onda će to biti svjetska vijest. Vrlo velika vijest. Evo. Osim dizajna, još jedan prepoznatljiv element je i suradnja sa šumarstvom. Vi nastavljate suradnju i sa Hrvatskim šumama. Naravno, pa Hrvatske šume su, može reći ko šta hoće, kako hoće. Dakle, Hrvatske šume su krovna nacionalna tvrtka za drvnu industriju. Od svakome od nas, nemojmo gledati samo lijepe stvari, ima uvijek svakakvih situacija, dakle, ambijenta. Ali ta suradnja ide dalje. Ide suradnja dalje, ne samo to, nego oni se uvijek kod nas pojavljuju i kao kanal za promociju s jedne strane, oni se kod nas prezentiraju i na njima u jednom dijelu temeljimo i stručni program koji bi trebao biti na ambijenti. To je dakle spoj, sva problematika u sektoru, kako u drvnoj industriji, kako proizvodnji namještaja je upravo to mjesto gdje ćemo se sjesti, porazgovarati, doći do nekih, nećemo doći do rješenja, daj Bože da dođemo, ali doći ćemo do razgovora. Bit je u cijeloj toj priči ta komunikacija i otvorenost jedni prema drugima, što bi trebalo, naravno, ovisi o interesima svih drugih. Kako ćete se zapravo predstaviti, prezentirati, jesu li baš upravo ti billboardi od Hrvatskih šuma jedna... Nije uvijek, to je, billboardi bit će u roku 5 dana vani, dakle razgovaramo svi o jednom suženom roku i pripreme i promocije, ali oni izlaze van u roku 5 dana, evo ovo je jedan od motiva, odnosno idejnih rješenja. Vrlo lijepi, topli, komunikativni. Topli pristup. Što se tiče ostalih kanala, Zagrebački velesijam je, ja bih rekao, jedna ključna nacionalna institucija u području promocije proizvoda. Sjećamo se kako je to izgledalo tijekom 20. stoljeća. Mislimo da ovdje postoji mogućnost da i drvo i šuma i namještaj, ali oni svi ostali proizvodi poput prozora, vrata, podova, zapravo postanu jedan identitet i države, znači imamo 48% šumovitost, ali isto tako i na vašoj izložbi da ti domaći proizvodi postanu jedan zaštitni znak manifestacije. Upravo tako. Kad ste me pitali za kanale promocije, upravo kako je
i trend. Ići će se maksimalno kroz digitalne kanale komunikacije, kako naših, tako i naših partnera. Nema ih malo, ima ih jako puno koji nas prate. Pa na kraju krajeva, evo, i ova emisija koju radimo s vama je jedan od oblika takve komunikacije. Hvala klasteru u cijelom ovoj organizaciji da možemo na taj način raditi. Naravno, dakle, još jednu stvar moramo znati. Do sada je grad Zagreb, kao naš vlasnik, u ovih svih godina koliko radimo u organizaciji Ambijentu, koliko radimo u organizaciji sa gradom, jednostavno za nastup domaćih izlagača uložio više, gotovo 4 milijuna kuna za njihov nastup da bi... Znači, nastup je bio subvencioniran. Od 2016. do danas. Dakle, govorimo o vrijednosti od 4 milijuna kuna novaca s kojim je grad Zagreb sufinancirao. Nastavljamo i ove godine u nekom manjem iznosu, ali i dalje se nastavlja subvencija. Tako je. Znači dakle, da su upravo cijene je... izlaganja poprilično popularne. Za hrvatske izlagače, evo, nema povoljnijeg sajma na Zagrebačkom velesajmu nego što je Ambijenta, a vjerujem da i u okruženju nema povoljnijeg izlaganja. Specifičan odnos, stvarno kvalitetan. Tako je, zahvaljujući upravo suportu grada Zagreba. Tu su i suradnje sa Ministarstvom poljoprivrede, Hrvatskom gospodarskom komorom, to je kroz godine. I Hrvatskom udrugom poslodavaca, dakle to su sve. Imate dosta dionika koji vas zapravo podržavaju u tom nastupu. Što se tiče izlaganja asocijacija iz regije, imamo tu neke slovenske asocijacije iz Bosne i Hercegovine, iz Srbije, postoji veliki interes inozemnih izlagača. Postoji, naravno, pandemija je uzela svoj danak i prošle godine i ove godine još uvijek i problemi su dolaska vezano za testiranja, vezano za COVID putovnice, neki se žele tješiti, neki se žele cijepiti, neki se ne žele i slično, ali imamo jako dobru suradnju sa drvnim klasterom Hercegovine koji zahvaljujući i dvojnom državljanstvu je i prošle godine i ove godine došao, napravio jako dobre poslove, tako je, prema tome i ja pozivam sve. Znači, Gospodarska komora Federacije znači Bosne i Hercegovine, gospodin Marko Šantić kao predsjednik koji podržava i klaster i ostale proizvođače. Imate jedan paradoks, dakle, ne samo, da. Nadovezujem se na Nadinu konstataciju u uspješnom sajmu Mostarskog drvnog klastera u prošloj godini. Dakle, moramo znati da je Ambijenta prošle godine bila u apsolutno suženom sadržajnom formatu. Međutim, svi praktično izlagači koji su nastupili prošle godine, evo, Nada, ja smo se skoro bojali ići prema tim ljudima. Na kraju njihove informacije su dolazile da, šta se posla tiče, dakle, oni koji dolazi na Ambijentu, dolazi isključivo poslovna klijentela, nikad više posla napravili nisu nego na prošlogodišnjoj Ambijenti. Da, odnosno, rekli su, posjeta je naravno bila manja nego 2019. ali o čemu se radilo? Svaki posjetitelj koji je došao je sa konkretnim potrebama, s konkretnim nacrtima i konkretno se odmah dogovarao. A spominjali ste Gospodarsku komoru Federacije Bosne i Hercegovine, ali isto tako i Vanjska trgovinska komora Bosne i Hercegovine kao takova podržava već godinama Ambijentu i animira svoje članice, a bilo je i godina kada ih je čak i sufinancirala. Tu imamo i drvni klaster Hercegovine, ali imamo i klaster Sarajevo koji je isto vrlo aktivan i koji radi animaciju svih ovih ostalih bosanskog dijela Bosne i Hercegovine. Oni, nažalost, imaju problema radi dozvola, tako da ih prošle godine nije bilo, a vidjet ćemo ove godine. Uostalom, i vi ćete ih vidjeti na Kupresu, ja vjerujem. Tako je, da, imamo konferenciju na Kupresu koja se održava tjedan dana, nešto malo više, zapravo od 7. i 8. Tamo će se isto kupiti preko 100 predstavnika drvoprerađivačkog i šumarskog sektora Bosne i Hercegovine. Isto su mjere okupljanja nešto postrožene u posljednje vrijeme, ali kakve su vaše situacije vezano za regulativu dolaska? Je li COVID potvrda dovoljna za dolazak na velesajam? S obzirom na svu našu poziciju koju imamo, da to tako kažemo, mi smo pod
kontinuiranim nadzorom i civilne zaštite i državnog inspektorata svako događanje koje se kod nas, pa bila i Skupština grada Zagreba kad je bila je po tim mjerama, sutra je dan velikih planova, u našem kongresnom centru ista je situacija. Dakle, na sve naše sajmove, pa tako i uključujući ambijentu, moći će se ući isključivo sa EU COVID putovnicom koja u sebi sadržava i procjepljivanje, preboljenje ili imat ćemo i vani punkt sa brzim testiranjem koji će također ući unutra. Protokol je sljedeći. Sa tim potvrdima se dolazi na blagajne za ulaznice. Ulaznice su besplatne, one su gratis, nema naplate. Ali će se, I to je nema naplate ulaska na ambijentu. Nemonetizirana ulaznica će se moći dobiti jedino na osnovu provjere COVID putovnice. To je jedino... Znači svaki posjetitelj će mora dokazati da je on taj koji je naveden na COVID putovnici. Računalna oprema je pripremljena, dakle poslika se samo, fotografira se potvrda, QR kod ili medij na kojem se već donosi, ulazi se unutra sa ulaznicom kroz mehaničke barijere. To nam je prva, dakle to je ono što mi možemo proizvesti da ne bi bilo ulaska sa svih strana, predviđen je samo jedan ulaz, to je glavni južni ulaz. I ovo je velika vijest, znači nema naplate ulaza. Ne. Zbog situacije kakva je. Zbog situacije, ali to je... Nećemo imati biti na jednom sajmu ove godine naplate ulaza. To je vjetar u leđa posjetiteljima, ciljanim skupinama. Zapravo, koje ciljane skupine vi očekujete na samoj ambijenti? Jesu li to krajnji korisnici, znači građanstvo, ili su to arhitekti, kakvi inozemni kupci, koja je zapravo, gdje je fokus, gdje je naglasak? Sve to što ste nabrojali. Zadnjih godina i ambijenta se održavala od srijede do nedjelje, što znači 5 dana. Ove godine zbog ove situacije skratili smo i na 4 dana i to je jedna od novosti. Od 21. do 24. od četvrtka do nedjelje. Četvrtak, petak prije podne predviđen za najviše trgovce, poslovne ljude. Obrtnike, stolare. Tako je. Stručni program koji se održava četvrtak, petak i onda subota i nedjelja namijenjena širokoj publici. Široka publika nikada ambijenta nije bila maloprodajni sajam. Ambijenta je prvenstveno sajam noviteta, prikazivanja noviteta, premijera novih proizvoda i služila je toj širokoj publici da vidi koje su eventualno da i dobije kakve kupone, da kad kupi u prodavaonici da dobije jeftinije. Znači, nije bila toliko namijenjena kupi pa nosi. Premda je bilo naravno i takvih situacija. Mislim, to ambijenta nije outlet, da se razumije. Mislim, mi možemo u nekom dijelu prostora otvoriti jedan dio outleta za neku firmu kao što smo napravili 2019. godine, ali to nije to. Nije ambijenta. Dakle, u nastavku, u odnosu, dakle, ambijenta ove godine će biti veća nego što je bila prošle godine, naravno, ali tematska intencija je upravo to da oni koji trebaju nešto ugraditi u svojim domovima, kad govorimo o širokoj publici, da je tu mjesto gdje mogu doći i ugovoriti tako nešto. Sve ostalo mogu raditi po salonima i po drugim mjestima gdje je. Velim, bit će interesantno ako dodatno budemo potaknuli cijelu ovu priču sa ovim jednom dizajnerskim novitetom. Sve ostalo, ja mislim da je ovo vrijeme da smo u ovom vremenu krize konačno svi shvatili da možemo preživjeti jedino kad smo zajedno. Kad jedan drugom pružimo ruku i kad vjerujemo jedan drugom da ćemo ostvariti dobro. Nikad se ne ostvari maksimum, ali uvijek se nešto pomakne. Ambijenta imala svoje uspone i padove. Međutim, ambijenta je u svojem najmanjem izdanju bila najveći sajam drvne industrije i namještaja Republike Hrvatske. Velesajam ima tu jednu poziciju da ima ogromne prostore i mi kad ambijentu napravimo na 10.000 kvadrata ispada malo u odnosu na neko događanje koje se radi u prostoru od 1000 ili 1500 kvadrata pa dođe 300 ljudi i odmah je sve puno. Međutim, to smo mi, to je naše bit je da idemo sa
otvorenim srcem, otvorenim umom, pokušaj pomoći branši koliko možemo, jer nikome u ovim uvjetima nije lako. Nije lako ni nama kao organizatoru, kao što sam prije rekao, trebalo je to sve zajedno preživjeti i to će se sve još reflektirati barem godinu, dvije, možda i 3 dana dok se cijela ova pandemijska situacija poslovna ne smiri i ne sredi. Što bismo mogli poručiti hrvatskim drvoprerađivačima, kako na koji način vidite njihovo aktivno uključivanje u ovogodišnju ambijentu? Pa evo, mi smo još 10-ak dana, stvari ovaj tjedan i do polovice sljedećeg tjedna u vrlo intenzivnoj komunikaciji sa kompletnim sektorom potencijalnih izlagača. Ovim putem ih također pozivam da se uključe na ambijentu. Svako uključenje je stvar, naravno, osobne odluke, ali i s naše strane otvorenosti da sa svakim izlagačem razgovaramo o njegovom nastupu na ambijentu. Znači individualni pristup, kako biste vi, evo, puno ste godina, radite već ovdje, kako biste zapravo saželi te prilike za proizvođače? Što će oni sve dobiti izlaganjem, nastupom na ovogodišnjem ambijentu? Ukratko, svaka ambijenta, pa i ova, vrata je za izlaz na domaće tržište i na inozemno tržište. Mi i dan danas, bez obzira na ovu situaciju, primamo mailove, želimo kupiti ulaznicu stranaca, želimo kupiti ulaznicu za 23. i 24. ambijentu jer želimo doći na ambijentu. Dođite, pomognite sebi da bi mogli opskrbiti i domaće i inozemno tržište i napredovati. I tu naravno očekujemo isto tako i vrlo intenzivni medijski pristup prema pogotovo nacionalnih i televizija, radio kuća i ostalih medija, pošto se sam, velim, nakon godinu dana ponovno pokreće, imat ćemo vrlo veliki interes. Očekuje se i podrška nadležnih institucija, također različita ministarstva, svaka u svom djelokrugu bi isto tako trebala podržati. Očekuje se kako će dati aktivni doprinos. Pa ja se nadam da hoće, međutim ne znam koliko vremena sve zajedno imamo da sada sa institucijama sve njihove protokole, da tako kažemo, zadovoljimo. Mi smo u stalnim komunikacijama s njima, očekujemo barem uključenje u stručnom programu i Ministarstvo poljoprivrede da nam uđe unutra, HGK, HUP jednako tako. Da li će od svega toga biti neke financijske potpore nama ili izlagačima primarno? Ja uvijek navijam da se, jer u biti sve financijske potpore kao što je od grada koju mi dobijamo, mi ju prenosimo na izlagači. Oni imaju jeftiniji prostor. Dakle, interes je da se u uvjetima pandemijskim, institucijski, njihovim sredstvima, ako je moguće, omogući izlagačima što povoljnije uvjete na ovogodišnjoj ambijenti, a mi smo unutra operativno spremni ih sve primiti. To znači vidimo se na Zagrebačkom velesajmu 21. listopada i neka dođu. U 11 sati je otvaranje u Kongresnom centru, pozivamo ih sve, nakon toga ide u 2 sata, ali to ćemo iskomunicirati putem digitalnih mreža, ide jedan okrugli stol, vrlo interesantan. Sad također treba to spomenuti, važno je reći da već tradicionalno na ambijenti postoje stručni skupovi koji zapravo artikuliraju nekakvu sektorsku i aktualnu temu, i ekološku, i poslovnu, i kretanja, kako domaća, a prije svega globalna, koja utječu na sve to, a mi smo uvijek osjećamo na kraju krajeva sve to što se vani događa. Gospođo Banek, gospodin Starovečki, hvala vam lijepa. Hvala vama, Marijane, veselimo se, dođite, budite s nama i vi isto tako. Poštovani gledatelji, bio je ovo prilog o ovogodišnjem sajmu ambijenta. Drvo i namještaj će nastaviti svoje izvještaje o pripremama i preko društvenih mreža, ali pratite nas na našem YouTube kanalu. Hvala vam lijepa.